Thank you.
ste najsigurniji, imate i engleski i hrvatski. Oj, Isuse, tvoj tebi za ljubav, za obraćanje griješnika i kao naknada za uvrede koje se nanose bezgrešnom srcu Mariji. Vjerujem u Boga Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, u Isusa Hrista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao na pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Otca svemogućega, odavno će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, u Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, u oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Marija, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti upanje. Sveta Marija, Božja, Božja, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako i jaše na početku, tako i sada na nas. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakodnevni daj nam danas, kako bi mi opuštamo dužnicima našim i ne dovede nas u napast, nego nas na slavu. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji si za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom,
blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, žena naša, sada i na času. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, kako bi sada i na zatim o moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Bog koji vječni daruje Gospodine, počivala u miru Božjem. Oče naš koji jesi na nebesima, svijeti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakodnevni daj nam danas, i usti nam na tebe naše, kako i odpušta nam grijesima naše, i ne uvedi nas u napast, nego da ti za nas bit će nam.
naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marija, Majka Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. O koji vječni daruje Gospodine, svjetlost vječna, počivala
svetim svaki čas, nek Marija Djeva blagoslovi nas u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svima nam bilo na spasenje. Ovu svetu misu, zadušnicu, prikazujemo za pokojnu Ružiću Katičić. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Drage braćo i sestre, na početku ovog euharistijskog slavlja ove svete mise koje prikazujemo za našu pokojnu Ružicu, iskrena se srca pokajmo pred Bogom, prikažemo svoje grijehe, a osobito ako smo i sa dragom pokojnicom imali nerazriješeno. Pa molimo Gospodina da nam svima oprosti naše grijehe. Ispovjedam se, Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Pasa Djevicu, sve anđele, svete i vas, braćo, da se molite za Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Ti si grešnim ljudima milosrđe, a svetima blaženstvo. Danas iskazujemo posljednju počast našoj sestri pokojnoj Ružici i molimo u ljepšom svijetu Tvoje vječnosti i oslobodi je zakona smrtnosti, ubroj je među svoje izabrane i daj da se na sudnji dan bez straha pojavi pred Tvojim lice. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posle vijeke vjekova. Sjedimo i poslušajmo Božju riječ. Čitanje knjige o Jobu. Job progovori i reče: O kad bi se riječi moje zapisale i kad bi se umijeći tvrdo urezala, kad bi se željeznim djetlom i olovom u spomen vječan u sjenu uklesale,
ja znam dobro, moj izbavitelj živi i posljednji će on od zemlje usati, a kad se probudim, sebi će me dići i svoje ću puti tad vidjeti Boga, njega ja ću kao svojega gledati. Riječ Gospodnja. Milosrdna je i milostiv Gospod. Milosrdna je i milostiv Gospod. Milosrdan je i milostiv Gospodin, spor na srčku i vrlo dobrosti. Jarosa nije za vječna temena, niti dovijeka planti srčva njegova, ne postupa s nama po grijesima našim, niti nam plaća po našim krivnjama. Milosrdan je i milostiv Gospod. Kako je Otac nježan prema sinovima, tako je Gospodin nježan prema onima što ga se boje, jer dobro zna kako smo sazdani, spominje se da smo prašina. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Dani su čovjekovi kao sjeno, cvate kod cvjetak na njivi. Jedva ga dotakne vjetar i već ga nema, ne pamti ga više ni mjesto njegovo. Milosrdan je i milostiv Gospodin. Ali ljubav Gospodnja vječna je nad onima što ga se boje i njegova pravda nad sinovima sinova, nad onima što njegov sada čuvaju i pamte mu zapovjedi da ih krše. Milosrdanje i milosti Gospodi. Slava tebi Kriste Bože, Kralju kada je podijelimo s onima koje volimo.
Najveća je sreća kada svoju radost budemo mogli podijeliti spašeni u vječnome životu. Stoga Isus moli Oca Nebeskog da ona ljubav koju On ljubio bude u srcu svakoga od nas. Ta božanska ljubav potpuno nas povezuje s Kristom uskrslim i proslavljenim. I to svjetlo žive riječi Evanđelja prosvjetljuje nas i ohrabruje u ovom času dok molimo za vječni počinak naše drage sestre. Vjerujem da je Bog s očinskom pažnjom pratio život naše drage pokojnice, da je bio blizak u suzama i smijehu, tuzi u radosti, u sjenama i svjetlu svih njezinih dana. Vjerujemo da je upravo On darao snagu za dobra djela u službi bližnjima. Sveto pismo nam svjedoči za one koji su iskrenom ljubavlju svoj život posvećuju radosti i sreći drugim, da su oni istinski prijatelji Božji. Baš zato možemo reći da unatoč bolnom prelasku preko praga smrti, naša draga sestra, sada s Isusom u ljubavi Očevoj. Amen. Pomolimo se sada našoj sestri, za našu pokojnu sestru Ružicu. Pomolimo se za Crkvu Božju, pomolimo se za mir u svijetu i za naše spasenje. Za sve pastire Crkve, da sami mogu djelima izvršiti što riječi propovijedaju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koje more duhovne ili tjelesne boli, neka nikad ne pomisle da si ih ti napustio, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za preminulu našu sestru Ružicu, da izbaviš iz vlasti tame i mjesta muka, molimo te. Da joj u svojoj dobroti sve grijehe zauvijek zaboraviš, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da je kod sebe smjestiš u prostranstva svjetlosti i mira, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da je obdariš blaženstvom i pridružiš svojim svetima i izabranima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve vjerne preminule, da im dadeš mjesto u nebeskom kraljestvu, molimo te. Bože stvoritelju i odkupitelju svih vjernih, dušama sluguj službenica svojih udjelio oproštenje svih grijeha, neka im pobožne prošnje izmole oproštenje koje su uvijek željene, koji živiš i kraljuješ vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje daleške gosti primi smo kruh što ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada čovječe postaće nam kruhom života. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od drežljivosti primi smo vino što ti ga prinosimo. Ovaj potr sa radom čovječe postaće nam piće duhom nam. Molite, braćo i sestre, da moje vaše žrtve bude ugodna u Ocu svemogućem. Pomozi, Gospodine, našoj sestri Ružice, koje danas iskazuje u posljednju počast, po ovoj misnoj žrtvi oprosti i grijehe, izbriši svu zločuva koja još na njoj ostala. Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. I glavom tvojim.
Kristu našem Gospodinu. U njemu nam zasija nada blažena uskrsnuća, mi tugujemo zbog neizbježne smrti, ali nas tješi obećanje buduće besmrtnosti, kojim se vjernima Gospodine život mijenja, a ne uzima. I pošto se raspadne dom ovo zemlju boravka, stječe se vječno prebivalište na nebesima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s kristeljima i gospodcima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu koje slave pjevamo bez prestanka. Svet, Gospodin Bog slavo, u nas su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u Sinu, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodine, Hosana u Sinu. Uistinu, sveci Gospodine, izgore svoje sveci, tebe zato molim prosimo pa svoga posvetio i dao da nam postane vijeku kad se drago odmah predao na tvojce, te bi zahvali raznom i date učenicima svojih poveći. Uzmite i jedite od ovoga svih. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uzrekanoš ponovno ti zahvali i date učenicima svojih poveći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnog saveza, koja će se proliti za nas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni spolu. Tajna vjere. Tvoje smrt, Gospodine, namješta. Tvoje uskrsnuće slavim. Tvoj slavan dolazak iščekujem. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, u živote i hvala spasenu. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebe služimo. Smjerno Te molimo da nas pripustike tijela i krvi Kristove i sveti sa velike. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeka, u savrši u ljubavi, zajedno s papom našim hranjem i biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i službenice svoje Ružice, koji si danas ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da ona koja je krštenjem urasla u smrt Tvoga Sina, postane dionikom i njegovog uskrsnuća. Spomeni se i naše braće i sestara koji uznoše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tom smilovanju privedi tijeku svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nam, da zavljenimo biti sudionici vječnog života. Blaženo Bogorodicom Djevica Marija, blaženo Josipom njezinim zadučnikom, blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu u bolnosti. O Kristu, s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu se mogućem u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti božanskim nam poučen, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hrb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svata i slobodni od grijeha i sigurni od svih nerada, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svoj mom stolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dar. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir, jedinstvo, kakve volja Tvoje, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodin bio
vas s vama. Jagnjače Boži, koji je uzim naše grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagnjače Boži, koji je uzim naše grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagnjače Boži, koji je uzim naše grijehe svijeta, sada je na mi.
Pomolimo se. Svemogući Bože, Ti si jači od smrti i veći od ljudske slabosti. Mi Te molimo za pokojnu Ružicu, koja odlazi s ovoga svijeta, daj da je očisti ova misna žrtva, te iskusi radost vječnog života po Kristu gospodinu našem. U ime naše zajednice, u moje osobno ime, izražavam iskrenu sućut kćerki Violetu, zetu Marinku, unučadi Renatu, Tanju i Dominu. Evo, moja iskrena kršćanska sućut, a sada poslušajmo Jović. Pomolimo se. Naša sestra usnula je u Kristovu miru, jer i nadi u vječni život preporučimo je predobrostivom neizmjernom milosrđu Oca našega i spratimo ju svoju molitvama. Ona je u krštenju postigla posinstvo djece Božje i toliko puta pristupila gospodnjem stolu da se nahrani. Neka sada bude pozvana k stolu sinova i kćeri u nebesima i neka zajedno sa svetima bude baštinik obećane vječnosti. A mi koji sada tugujemo, molimo gospodina da jednom skupa s ovom sestrom mognemo poći u susret Kristu kad se On, život naš, pojavi u slavi. Pomozite sveci Božji, u susret iziđite anđeli gospodnji, primite dušu njezinu, ponesite je pred lice svevišnjega. Primio te Krist koji te pozvao i krilo Abrahamovo anđeli te poveli, primite dušu njezinu, ponesite je pred lice svevišnjega. Pokoj vječni daruje gospodine i svjetlost vječna svjetla joj, ponesite je pred lice svevišnjega.
U ruke Tvoje, blagi Oče, povjerovamo dušu svoje sestre Ružice. Čvrsto se nadamo da će ona i svi koji u Kristu preminu s Kristom uskrsnuti u posljednji dan. Zahvaljujemo Ti za sva dobročinstva kojima si za ovog smrtnog života obdario svoju službenicu. Ona su nam bila znak Tvoje dobrote i blaženog zajedništva svetih u Kristu. Zato, Gospodine, milostivo poslušaj naše molitve, otvori službenici svoje rajska vrata, a nama što ostajemo daj da se uzajamno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo svi u susret Kristu i tako budemo zauvijek s Tobom i ovom svojom sestrom. Po Kristu, Gospodinu našem. Uputimo se u miru, moleći Gospodina da sestri naše otvori vrata pravde. Oca i Sina i Duha Svetoga.